replike poštovanog zastupnika Vlaovića. Hvala potpredsjedniče. Kolegice, spomenuli ste u svom izlaganju energetsku učinkovitost i ulaganje u obnovu višestambenih zgrada i to je svakako dobro da se radilo jer se na taj način smanjila potrošnja energije, smanjili računi za utrošenu energiju građanima i sigurno da u tom pravcu treba i kroz strategiju dalje o tom promišljati, a pogotovo kad je riječ o energetskoj obnovi obiteljskih kuća, ne znam zašto se s tim zastalo, više od godinu dana se čeka natječaj, stalno se ljude, odgađa se taj natječaj, ljudi čekaju sa investicijom, a na taj način bi pomogli tim našim sugrađanima i ne samo njima, nego bi pomogli i građevinskoj operativi na terenu gdje bi onda mali obrtnici na terenu mogli dobiti te poslove i na taj način sačuvati ta radna mjesta i očuvati život u tim prostorima. I čini se da je isto tako ste spomenuli problem građevinski otpad koji se često odlaže na divljim odlagalištima, a potencijalno može biti iskoristiv, samo evo treba razviti tehnologiju i omogućiti građevinskim tvrtkama da tamo dovezu. Hvala.